odabirom, dakle, žirija iz pet sajamskih kategorija, dakle, za najboljeg izdavača nakladnika godine, komisija je odabrala Art Rabic, Devo Sarajevo. Nagradu za najbolji izdavački nakladnički poduhvat godine dijele, dakle, kompanije Malik Books i izdavačko preduzeće Albatros. Plus, onda dobitnik nagrade za najbolji dizajn je gospodin Belimin Bečić za dizajniranje rukopisa nagrađen na konkursu Fondacije za izdavaštvo u izdanju izdavača Dobra knjiga. Četvrta kategorija, dakle, nagrada za najbolju dječju knjigu dobila je bajka o Gavranu Gaku, autora Muhidina Šarića u izdanju izdavačke kuće Bosanska riječ Tuzla, izdanje 2018. I posljednja, dakle, nagrada za najbolju promociju dijela na sajmu je monografija Irfana Handukića, to je opus slikarstva i opus grafike u ovom jednom vremenskom nizu. Dakle, osim ovih sajamskih nagrada, odlukom direktora Centra Skenderija dodijelit će se specijalna sajamska priznanja i to u povodu obilježavanja 25 godina rada i postojanja izdavačkoj kući Bosanska riječ. Za 20 godina postojanja također jubilej obilježavaju naklada Begin i izdavačka kuća University Press. Za inovativnu prezentaciju na sajmu priznanje će dobiti IMTEC i kulturni centar Kralj Fahd pri ambasadi Kraljevine Saudijske Arabije za najbolje uređen štand. Težina je veća samim tim što je ovo 30. jubilarni sajam i što sam ove godine, odnosno prošle izdavačke godine, imao izvrsna izdanja. I to izdanja koja su obišla cijelu Evropu, kao što je Pjesma moja, antologija pjevane poezije, koju je dizajnirao božanstveno Dragan Stefanović, koju je predivno pripremio Mišo Marić i koja je, evo, prije 15 dana smo nas dvojica bili na predstavljanju te antologije u Švedskoj i u Norveškoj i imalo je nevjerovatnog odjeka.